Evo izbrinče, što se sve više bliže pripreme i prvenstvo, sve više se čini da Francuska neće biti samo usputna stanica do Hrvatske. Ma ne, sigurno, svako veliko takmičenje je jedan novi izazov i naravno da svi mi na čelu sa mnom želimo ostvariti što bolji rezultat, što bolje se pripremiti. Ja vjerujem da ćemo mi ponovo biti dobri i da će to biti stvarno dinamično i zanimljivo prvenstvo. Prva baza, Ivanić Grad, poznata baza. Što očekujete od ovih prvih 16-orice, kako ćete ih pripremati i što želite vidjeti? Pa, mi smo pustili igrače koji igraju u Njemačku da se malo odmore, oni još danas imaju utakmice. Radit ćemo na bazičnoj snazi, to vrijeme koje je u Ivaniću. I ponovit ćemo, odnosno napravit ćemo sva nova kretanja koja ćemo koristiti na svjetskom prvenstvu, znači jedan proces učenja i bazične fizične pripreme. Kad dođu igrači koji su dobili slobodno, onda ćemo priključiti njih, ali tada ćemo već znati u principu što i kako ćemo igrati. Crna Gora, Tunis, dobar izbor za testirati snage Hrvatske prije samog prvenstva? Pa ja mislim da je, zato što su to protivnici dobri, kvalitetni, Tunis je dinamičan, sličan Saudijskoj Arabiji. To će biti jedan dobar test, iako te pripremne utakmice u principu nikad ne pokažu pravu sliku, jer su igrači umorni, oni će biti sigurno umorni do tada. I tako da je dobro za isprobati, vidjeti, osobito bit će zanimljivo, radit ćemo novo kretanje za sedmog igrača. Tako da te utakmice kontrolne su u principu dobre, koliko su ta kretanja njima dobra, koliko odgovaraju. Tako da dobro će nam doći sigurno te utakmice. Puno igrača ste pozvali, ima novih imena. Što možemo očekivati od te kombinacije mladih i ovih iskusnih? Pa, slušajte me, mi smo u jednom problemu. Imamo, znači, opravdano izostanak određenih igrača. Došli su novi igrači koji trebaju se nametiti, koji trebaju pokazati da stvarno imaju vrijednost, da mogu nadomjestiti te igrače koji su odsutni. To je i dobro i loše. Dobro je da širimo bazu igrača za Hrvatsku, a loše je što ih moramo igravati i sigurno da će oni biti podređeni povećalom kako će nastupiti za Hrvatsku. Ja osobno očekujem da će oni pokazati stvarnu vrijednost i da oni imaju kvalitetu da ravnopravno igraju kao što su igrali igrači na njihovim pozicijama i prije. Znači nema zagarantiranih pozicija i put na jedna karta za Francusku? Pa, možda po prvi put ovako, da pričamo ozbiljno, čak i za javnost, spisak je stvarno otvoren, zanimljiv je, dosta izjednačen i igrači mislim da prvi put će stvarno morati biti dobri. Evo, takav mi je danas osjećaj i gledajući ih u Ligi prvaka i kroz njihova takmičenja, imamo dosta sličnih igrača i sigurno da izbor će biti zanimljiv, težak i stvarno će morati pokazati kvalitetu da ako žele ići na svjetsko prvenstvo.